Juku presuje obilježavanje dana općine započelo polaganjem vijenaca kod spomen obilježja poginulim hrvatskim braniteljima u Domovinskom ratu, služenjem svete mise i svečanom sjednicom općinskog vijeća. Ovu godinu u Kupresu zasigurno je obilježilo okupljanje 1000 Ivana, no pored toga brojni su projekti na kojima se radi. Zatvaramo, pokrivamo našu sportsku dvoranu koja je početa 2008. godine. Pravimo zelenu tržnicu, već smo po gradu neke grade sanirali, srušili. Pravimo parkiralište na nova mjesta zato što postoji infrastruktura i rast vozila već goni za potrebu za većim parkiralištem u samom gradu. I sve ostalo održavanje, čišćenje grada, zelene površina. I još imamo planova za projekte led rasvjete, gospodarsku zvonu, kanalizaciju, put i vodu. I imamo u vodosnabdijevanju popravak primarne i sekundarne mreže, a to je jedan projekt koji moramo kvalitetno napraviti. I tamo preko Evropske unije prekogranične suradnje IPA fondova pokuša dodati se stava. Kupres je nadaleko poznat kao zimsko turističko središte, a druge važne djelatnosti u ovoj općini su drvna industrija i poljoprivreda. Načelnik Milan Raštegorac potencijale vidi u ljetnom turizmu, ali i u unaprjeđenju poljoprivrede. To bi se trebalo postići i otvaranjem prve zatvorene zelene tržnice u Herceg-Bosanskoj županiji, gdje je danas postavljen i kamen temeljac. Projekt se provodi u suradnji općine Kupres s Međunarodnim fondom za poljoprivredni razvoj IFAD. Vrijednost je negdje oko 400.000 maraka, od čega IFAD ili projekat pomaže 175.000 maraka na bazi granta lokalne zajednice. U dodatku na ovo u Kupresu je planirano i obnova još nekih seoskih puteva koji bolje povezuju primarne proizvođače mlijeka, voća, povrća i tako dalje sa ovom tržnicom između ostalih ili sa nekim mjestima za otkup tih primarnih poljoprivrednih proizvoda. U dodatku na ovo IFAD, odnosno projekat pomaže razvoj kapaciteta proizvodnih kapaciteta primarnih poljoprivrednih proizvođača, kao i kapaciteta udruga, odnosno zadruga, koje povezuju primarne proizvođača sa tržištem. Iseljavanje je problem s kojim se između ostalog Kupres suočava. Pa imamo mi problema s podrške vlastovi županijske i federalne, ali mislim da ćemo to u jednom tolerantnom razgovoru pokušati da više ne bude tako. Iseljavanje je trend koji je u BiH trenutno, ali evo, ja govorim da kod nas imaju svi posla koji hoće rad. Nažalost, u našim privatnim pilanama rade ljudi sa strane, u poljoprivredstvu rade ljudi sa strane. Prema tome govoriti o da nema posla je iluzorna. Druga stvar, nemamo kvalifikacije stručne snage koja je kvalificirana, recimo za ugostiteljstvo, kad mislimo na kuhare i konobare. Otvaraju se dva privatna proizvodna pogona, firma Termodinamika iz Splita, koja je za prvom mahu u jednoj smjeni 12 ljudi, potom još 12. I ima jedan naš povratnik Njemački koji bi trebao otvoriti isto proizvodni pogon, a to su ovi postolja za robote. Nama je lijepo, radimo, nema posla, ali radimo taj svoj posao. Imamo, bavimo se stočarstvom, imamo krava, malo prodajemo sira, malo. Neko ima i penzije, nešto i tako. Najviše zaposliti ima u javnom poduzeću Šume. Nešto općina tako, komunalno poduzeće isto nešto ima zaposleni. Tako da se snalazi. Evo ja se bavim ugostiteljstvom. Dok je zime, tada imamo neku nadu, ali čim prođe zima, dosta ljudi nam je već iselilo. Nema baš nekih potencijala za nešto bolje. Da ti pravo kažem, ima i posla, a neko dobije papire i gdje je bolje. Da ti pravo kažem. Uz bolju perspektivu koja je predstavljena i danas na proslavi Dana općine, sve Kuprešake i ostale goste i u idućim danima očekuje prigodan kulturni i sportski program.